Danas sam pravila domaće salenjake. Sada ću vam reći kako se to radi. Nisam snimala cijeli proces, ali evo sada ću. Ovo je znači mljeveno, komad mljevenog sala. Znači kada odvojite salo nakon kolinja, kada odvojite salo domaće, salo treba očistiti od kožica i smljeti. Prije spremanja u zamrzivač može se znači očistiti od kožica i smljeti, te spremiti, ili možete s kožicama spremiti, kao što sam ja recimo ovdje, i izvaditi iz leda i skinuti kožicu, svejedno. Za ovaj recept nam treba 250 grama očišćenog čistog mljevenog sala, 3 deka kvasca, 4 žlice toplog mlijeka, 2 male žlice šećera, pod male sam mislila one čajne žlice, znači kao što sam rekla 25 deka očišćenog sala od kožica, 10 deka brašna, 2 jaja, malo soli, deci i pol bijelog vina, te za zamijesiti tijesto 25 deka brašna. Prvo sam spomenula 10 deka brašna, jer će nam trebati na početku. Znači, imamo ovu kuglicu. Sad skinite iz nailona, ja sam ju sad spremila jer sam već gotova za danas. To ćete zamijesiti u onih prvih 10 deka brašna i zamijesiti lopticu od brašna i sala i staviti sa strane. Nakon toga ćete kvasac se razmuti u mlijeku, doda se šećer i stavi se na toplo da se diže. Kada se to digne, stavit ćete kvasac razmučeni u 25 deka brašna, dodati sol, 2 žumanjka, 1 bjelanjak te vino. Znači zamijesit ćemo tijesto od svega toga, meko glatko tijesto i razvaljati valjkom prst debelo. Razvaljat ćemo ga u obliku pravokutnika, malo šire, i u sredinu ćemo staviti lopticu sala koje smo pomiješali s brašnom. Te ćemo to priređeno salo razvaljati kao na manji kvadrat i staviti ga na sredinu ovog razvaljenog tijesta. Prvo preklopite lijevu stranu tijesta na salo, pa desnu, pa donju, pa gornju. Nakon toga tijesto krenite na drugu stranu, znači naopačke, ovako. Lagano razvaljati i opet ponoviti postupak, znači razvaljati, preklopiti, znači lijevo, desno, dolje, gore. Stavit ćete to da stoji pola sata. Preklapanje tijesta treba ponoviti još 2 puta, uvijek u razmaku od pola sata, znači to će sve trajati negdje oko sat i pol. Nakon toga tijesto će se razviti, znači možete se razviti po stolu. Znači debljina je željena, hoćete tanje, deblje, ja stavim negdje oko 70 mm do 1 cm, debelo. Te ga treba usijanim nožićem razrezati na kvadratiće. Kvadratiće možete puniti bilo čim. Ja sam ovdje punila sa čokoladom, stavila sam kockicu čokolade, a ovdje sam stavila u sredinu pekmez i znači formirati oblike. Ja sam stavila ovakve, sad možete kako hoćete. Evo, meni se sam peče prva tura, ovo druga tura čeka. Prije pečenja, ovo kad se složi u brotvan, premaže se bjelanjkom, onim jednim bjelanjkom što nam je ostao od jaja, jer smo stavili u tijesto 2 žumanjka i 1 bjelanjak, znači taj jedan bjelanjak koji je ostao premaže se gore. Po želji, znači puniti s čim god, neko može s čokoladom, s orasima, lješnjacima, pekmezom, sirom, s čim god. Salenjaci se peku u pečnici na srednjoj temperaturi 175 stupnjeva dok budu lijepo rumeni. Pečene salenjake odmah izvadite iz pleha, pospite šećerom ili uvaljajte u šećer i to je to. Evo sada ću pokazati kako se prva tura ispekla i onda ću stavljati drugu turu. Evo ga, prva tura je gotova. Ispali su mekani, krskavi,
Vidite? Znači, peklo se na 175 desetak minuta, 10-12 minuta. Sada ću to izvaditi, zavaljati u šećer i staviti drugu turu da se peče. Evo ga, ove sam zavaljala u šećer. Sad su spremni za jelo. A druga tura se ide peći. Jedan red čokolada, drugi red pekmez. To je to. Peće se desetak do 12 minuta. Su mekani, hrskavi. Evo ga, ova druga tura je ispala još bolje čak nego prva. Evo ga, sad ću to uvaljati u šećer i spremiti za posluživanje. To se može čuvati zelenjaci 3 do 4 dana. Toliko mogu se čuvati u nekoj staklenoj plastičnoj kutiji. Evo ga. Gotovo.